Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Održana 36. sjednica Ekonomsko-socijalnog vijeća za područje Zedo kantona. Osigurati kontinuiran dijalog socijalnih partnera. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom poručeno neophodno raditi na zapošljavanju, inkluziji te uvođenju državne strategije. Suočavanje sa arhitektonskim barijerama je jedan od problema sa kojima se osobe sa invaliditetom svakodnevno susreću. Poslodavci apeluju da se ne povećava cijena električne energije za privredu. U sjedištu vlade Zeničko-Dobojskog kantona održana je 36. sjednica Ekonomsko-socijalnog vijeća za područje Zeničko-Dobojskog kantona, na kojoj je konstituisano novo članstvo imenovano rješenjem vlade Zedo kantona iz reda ministara u novom sazivu vlade Zedo kantona, a za predsjednika vijeća izabran je premijer Nezir Pević. Socijalni partneri su primili k znanju prijedlog budžeta Zeničko-Dobojskog kantona za 2024. godinu i prijedlog zakona o izvršavanju budžeta Zedo kantona za 2024. godinu, te zaključili da u narednom periodu vijeće treba intenzivirati rad sve s ciljem osiguranja kontinuiranog tripartitnog socijalnog dijaloga između partnerskih strana članica Ekonomsko-socijalnog vijeća za područje Zeničko-Dobojskog kantona. 3. decembar obilježava se kao Međunarodni dan osoba s invaliditetom s ciljem poboljšanja razumijevanja problema invaliditeta i mobilisanja podrška za dostojanstvo, prava i dobrobit osoba s invaliditetom. Također, nastoji se povećati svijest o dobiti koja proizilazi iz integracije osoba s invaliditetom u svakom aspektu političkog, društvenog, ekonomskog i kulturnog života. Cilj obilježavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom je potpuno i ravnopravno uživanje ljudskih prava i učešća u društvu osoba sa invaliditetom. Ovaj datum ujedno je i povod da se skrene pažnja na probleme s kojima se osobe s invaliditetom suočavaju, ali i da se ukaže na zakone iz ove oblasti koji postoje, ali se u praksi ne primjenjuju. Iz koalicije organizacija osoba sa invaliditetom Zeničko-Dobojskog kantona ističu da im je na prvom mjestu dostojanstvo za koje će se nastaviti boriti i u narednom periodu, te promocija prava osoba sa invaliditetom u Zeničko-Dobojskom kantonu. Ono što je bit svake godine i svakog dana koji mi živimo je da ga živimo na dostojanstven način. Ove godine smo mi napravili naš moto, a to je obostrano razumijevanje uz partnerski odnos do ravnopravnog i kvalitetnog života osoba s invaliditetom. Ono što je cilj koalicije je da promoviše zagovaranje i prava osoba s invaliditetom kroz rješavanje zakonskih rješenja u kantonu i da na taj način obezbijedimo što kvalitetniji položaj osoba s invaliditetom. Moramo istaknuti da uvijek postoji tu određenih problema, međutim, generalni stav i zaključak je da smo ipak partneri. Udruženje paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Zenica također kroz različite aktivnosti i kampanje nastoji unaprijediti položaj osoba sa invaliditetom te povećati svijest o položaju osoba s invaliditetom u svakom aspektu političkog, društvenog i kulturnog života. Podrška ovim osobama je u nadležnosti dva bosansko-hercegovačka entiteta, dok je u Federaciji BiH dodatno podijeljena na 10 kantona. Iz udruženja su naglasili da im je ove godine izostala pomoć s federalnog nivoa. Što se tiče samog generalnog položaja osoba sa invaliditetom, mislim da su tu još uvijek, bez obzira što ima dobrih stvari i dobrih koraka, da su to još uvijek jako mali koraci i da je to još uvijek nedovoljno da bi rekli da imamo konkretno dobar odnos prema osobama sa invaliditetom. Ove godine smo imali isto tako situaciju gdje je izostala podrška od federalnog nivoa prema organizacijama osoba sa invaliditetom po pitanju finansiranja. Naime, sredstva Lutrije ove godine nisu isplaćena, a to predstavlja u većini slučajeva glavni izbor finansiranja za većinu organizacija osoba sa invaliditetom. Trenutno su u izradi dva veoma važna zakonska rješenja koja su već stavljena u budžet, tiču se djece i osoba s invaliditetom i tiču se položaja kako porodilja, tako i servis centara koji opslužuju, znači, djecu sa intelektualnim i fizičkim poteškoćama.
i mislim da je to jedan pravi put rada osoba s invaliditetom i njihovih udruženja, da pokažu samo u 3. decembru da mi smo tu, ali mi smo tu svih tih 364 dana i želimo što ravnopravni položaj. Predstavnici osoba sa invaliditetom i dalje će se, poručuju naši sagovornici, neumorno boriti za prava svih osoba sa invaliditetom u Zeničko-Dobojskom kantonu. Saglasni su da trebaju i moraju imati jednaka prava kao i svi drugi građani, bez predrasuda i diskriminacije društva, i da žele samo jedno – dostojanstveno živjeti, raditi i biti jednako tretirani u društvu. Suočavanje sa arhitektonskim barijerama jedan je od problema sa kojim se osobe sa invaliditetom svakodnevno susreću. U proteklih nekoliko godina u užem gradskom području u Kaknju na inicijativu i zahtjeve mještana izgrađena su i obilježena parking mjesta namijenjena osobama sa invaliditetom, a na nivou Bosne i Hercegovine pooštrena je kaznena politika kojom se nastoji smanjiti praksa nepropisnog zauzimanja mjesta predviđenih za osobe sa invaliditetom. Parking mjesta koja su označena i namijenjena za osobe sa invaliditetom nalaze se na nekoliko lokacija u gradu. Općina Kakanj putem službe za privredu, urbanizam i zaštitu okoline uvažava zahtjeve i inicijative građana i tamo gdje je potrebno i moguće gradi i obilježava parking mjesta za osobe sa invaliditetom. Bilo je zahtjeva određenih pojedinaca da se naprave nova parking mjesta. Naravno, to ide preko službe za privredu, urbanizam i zaštitu okoliša, gdje se formira tim koji izađe na licu mjesta zajedno sa predstavnicima iz zavoda koji treba kasnije da održava i obilježi. U nekim slučajevima zaista tehnički je nemoguće postaviti takvo parking mjesto, jer ono zahtjeva malo veći prostor nego što je to za nas koji nemamo poteškoćama, odnosno nemamo invaliditet. Ondje gdje osjetimo da možemo i naravno i osjetimo priliku, potrebu da treba, službe provedu proceduru i onda na osnovu toga obilježimo to parking mjesto. Bilo je slučajeva kad smo obilježavali na određenim potezima, pa pravili i određene staze, pa i liftove za određene naše sugrađanke i sugrađane koji ne mogu ni na jedan drugi način da izađu i budu učesnici u saobraćaju. Suočavanje sa arhitektonskim barijerama jedan je od problema sa kojima se osobe sa invaliditetom svakodnevno susreću. Od izuzetne je važnosti i naša svjesnost o problemu nepropisnog zauzimanja mjesta predviđenih za osobe sa invaliditetom. U tom smislu pooštrena je i kaznena politika u ovoj oblasti. Prema Zakonu o osnovama sigurnosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini, za nedozvoljeno parkiranje na parking mjesta za osobe sa invaliditetom plaća se kazna od 200 konvertibilnih maraka. Pa mi svakako na području užeg dijela grada imamo na nekoliko mjesta obilježena, označena parking mjesta za osobe sa invaliditetom ili poteškoćama. Nažalost, zna se nekad često desiti da i te parkinge zauzmu oni pojedinci koji možda nisu invalidi ili nemaju poteškoća i onda moramo javiti policiji da se sklanjaju, da se pišu kazne. Pooštravanje kaznene politike te izgradnja i obilježavanje parking mjesta namijenjenih osobama sa invaliditetom korak je naprijed u nastojanjima da se osobama sa invaliditetom obezbijede sigurni i olakšani pristupi, prije svega njihovim stambenim objektima ili institucijama i ustanovama. Na području općine Kakanj trenutno ima oko 55 registrovanih proizvođača svježeg kravljeg mlijeka sa ukupno 305 muznih krava. Od ukupnog broja kooperanata njih 15 je registrovalo poljoprivredu kao osnovnu djelatnost. Jedan od njih je i Rešad Silajđija, s kojim smo razgovarali o problemima i izazovima u proizvodnji mlijeka. Kakanjac Rešad Silajđija već nekoliko godina intenzivno se bavi proizvodnjom svježeg kravljeg mlijeka. Sa 10 muznih krava uz brojne izazove koje prate poljoprivrednu proizvodnju, ovaj poljoprivrednik godišnje proizvede oko 25.000 litara svježeg kravljeg mlijeka. Od 2019. smo registrovali ženu kao samostalni obrtnik i sad se bavimo s ovim kao profesijom. Mlijeka ima, za sad mi smo se ograničili da godišnju proizvodnju, prilike oko 20 do 25 tona imamo proizvodnje mlijeka, to je naša ograničena proizvodnja. Da, mljekara, po kojoj cijeni vam otkupljuje mlijeko? Ona plaća mlijeko 80 feninga, ima poticaj opštinski 15 i federalni nekako 45, tako da znamo se kako se možemo sa tom cijenom. U prilike ide što daje mljekara, to je pojedu
ove krave, a nama ostane ko zarada posticaj. Kako ističe Rešad, svake godine nastoji proizvesti dovoljne količine hrane za stoku, te proizvodi različite žitarice kao i silažu. Mi sijemo dosta žitarica i silaži. Sijemo žitarica oko 10 duluma, ženci i ječma, a sijemo silaži oko 25 do 30 duluma. I tako se uklapamo u taj posao. Jer nama je problem samo što je skupa soja. Ja imam svoje mešaonu, ću bozile u Aldi, ja se pravim sam hranu. Međutim, soja je problem kupiti, nema prave soje. Da je prava soja i ovaj suncokret, to je najbolja hrana što postoji, ali nema to pravo kupiti, pravi robi. Možda ima, ali kila otprilike 3 marke soja i to je skupo za nas. Lani je bilo težije dosta nego ova godina. Pa vidjet ćemo kako je zima nastala, pa vidjet ćemo kako bi dalje ići. Kako ističe naš sagovornik, baviti se poljoprivredom nije nimalo jednostavno. To iziskuje mnogo truda i rada, ali i ulaganja. Međutim, Rešad poručuje da će i dalje nastojati biti aktivan u ovom poslu, bez obzira na sve izazove i probleme u proizvodnji svježeg kravljeg mlijeka. Udruženje poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine pozdravlja činjenicu da je vlada Federacije BiH uvažila argumente Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine da nema opravdanja za enormno povećanje cijena električne energije za 80 i više posto koje je tražila Elektroprivreda Bosne i Hercegovine u okviru ponuda dostavljenih privrednim društvima u Federaciji BiH. Odluku vlade Federacije BiH kojom se u skladu sa novim zakonom o električnoj energiji proglašava stanje ugrožene sigurnosti snabdijevanja električnom energijom za 2024. godinu uslijed ekstremnog porasta cijena i nedovoljne ponude električne energije na tržištu, a u okviru koje će vlada Federacije BiH u stanju ugrožene sigurnosti snabdijevanja propisati način i uslove za formiranje i kontrolu cijena snabdijevanja električnom energijom. U Udruženju poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine smatraju ispravnim načinom za zaustavljanje potpuno neosnovanih nakana Elektroprivrede Bosne i Hercegovine za, kako se navodi, enormno podizanje cijena električne energije. Na 33. redovnoj sjednici Gradskog vijeća Visoko usvojena je odluka o uspostavi mehanizma model sufinansiranja mjera poboljšanja energetske efikasnosti u stambenom sektoru grada Visoko, operativni priručnik. Grad Visoko je u prethodnom periodu u saradnji sa UNDP-om u Bosni i Hercegovini učestvovao u realizaciji projekta izrada finansijskog mehanizma za implementaciju mjera energetske efikasnosti rezidencijalnog sektora u 12 gradova općina u Bosni i Hercegovini. Ovaj model, odnosno priručnik, predstavlja narednu fazu realizacije ovog projekta. Grad Zenica realizuje aktivnosti izvođenja radova na održavanju obala i čišćenju korita vodotoka druge kategorije. Vrijednost navedenih radova iznosi 45.559 konvertibilnih maraka, a sredstva za njihovu realizaciju su osigurana u budžetu grada Zenica. Radovi se trenutno izvodi u mjesnoj zajednici Pepelari, a također je planirano izvođenje radova na održavanju vodotoka i u mjesnim zajednicama Perin Han, Kovanići, Nemila, Tetovo, Orahovica i Šerići. Načelnik općine Žepče Mato Zovko održao je sastanak sa predstavnicima Švicarske razvojne agencije i predstavnicima Fondacije Mozaik, a tema sastanka bio je program rada Omladinske banke. Na sastanku se razgovaralo i o mladima u Bosni i Hercegovini i Žepču, pred kojima su brojni izazovi od pravne nesigurnosti do socioekonomskih uvjeta, zbog kojih se nerijetko odlučuju na odlazak u zemlje Evropske unije. Razgovaralo se i o načinu podrške mladima u privatnom sektoru kroz dodjelu sredstava pri otvaranju obrta, dodjelu građevinskih zemljišta po povoljnim cijenama. Ovom prilikom istaknuto je da je postojanje Omladinske banke Žepče, preko koje mladi provode svoje društveno korisne projekte manjih vrijednosti, od velikog značaja. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i doviđenja.